A proteklog vikenda nakon mjesec i pol u skladu s preporukama nacionalnog stožera ponovno je omogućeno održavanje misa u prisustvu vjernika uz poštivanje fizičke distance i higijenskih uputa. U Pulskoj crkvi Svetog Pavla, koja je dosta velika i ima 453 sjedeća mjesta, na misi će istovremeno moći biti maksimalno 83 vjernika koji se trebaju pridržavati posebnih uputa. Na ulazu u crkve su naši redari koji svima dezinficiraju ruke, onda ljudi idu na mjesta, drže odstojanje od 2 metra plus minus centimetara i idu na svoja mjesta koja su posebno označena gdje oni mogu sjesti. Za vrijeme mise oni tu će sjediti, jedino obitelj može biti ih više zajedno u klupi, a drugi moraju biti samo 3 u klupi i pratiti misu. Misu neće zbor predvoditi pjevanje, nego samo nekoliko kantora sa orguljašem, a svi drugi će sudjelovati prema svojim mogućnostima. Na prvoj jutarnjoj misi bilo je 46, središnjoj u 11 sati 81, a na večernjoj 67 vjernika. Za vrijeme mise svi prisutni vjernici trebaju imati zaštitne maske koje skidaju jedino prilikom primanja svete pričasti. Pričest je na ruke, uzimaju hostiju i sebe sami pričešću i dostojanstveno idu opet sljedećim redom kako je označeno na svoje mjesto i čekaju završetak mise. Nema pružanje mira, nema na početku ulaza u crku blagoslovljene vode, nego se sami ljudi prekriže, poklone i idu na svoje označeno mjesto gdje će sudjelovati na misnome slavlju. Milostinja se ne skuplja ovdje u našoj crkvi, tako smo se dogovorili sa pulskim svećenicima, nego će biti dobrovoljni prilog kojega će vjernici davati na izlazu iz crkve, da se ne za vrijeme mise oni sa rukama diraju novac pa idu na pričest, tako da je to jedno higijensko najbolje stanje da se na takav način i osigura skupljanje milostinje što je uobičajeno na svim misama. Nakon završetka mise prvi iz crkve izlaze vjernici u zadnjim redovima, držeći se razmaka. Velečasni mužina poziva vjernike da na misu u crkvu Svetog Pavla mogu doći svakog dana. Misa je radni dan ovdje kod nas u 7 sati na večer, ali isto držati se razmaka, rastojanja, sve kao i nedeljoma. Ja ću biti sam, ne preporuča se da bude više svećenika na oltaru, iako mi imamo tu starački dom, pa bi mogli doći neki svećenici sa mnom, ali ne preporuča se jer mora biti razmak od 2 metra. Uz mene će samo na oltaru biti 2 moja suradnika koji će pomagati ono što je potrebno za misu, pridonijeti, staviti na oltar i tako. Evo, i vjerujem, dragi gledatelji, da ćete i vi u vašim crkvama, kamo budete išli na misu, isto se tako pridržavati ovih pravila, kao što vam je sada ovdje objašnjeno iz naše župe Svetoga Pavla na Vidikovcu.